U ovom videu govorit ćemo nešto više o spajanju linijskih elemenata. Ovo se ne odnosi na spajanje običnih 2D i 3D linija, već samo na linijske arhitektonske elemente. Vjerojatno ste već upoznati sa ovakvim slučajem koji se najčešće događa prilikom preuzimanja svojstava drugih elemenata, jer prilikom korištenja naredbe preuzmi svojstva elemenata ne samo da preuzimamo njegove postavke, već i način, odnosno smjer crtanja. Upravo zbog toga što su elementi istog prioriteta, dolazi do nesuglasica u proračunu mjesta gdje se elementi spajaju. Upravo za ovaj slučaj možemo koristiti naredbu spoj linijske elemente gdje spajamo element manjeg prioriteta na element većeg prioriteta, bez obzira što je unutar elementa zadan isti prioritet. Ukoliko vam ne uspije spajanje prvog elementa na drugi, pokušajte obrnuti redoslijed. Ovdje također možete vidjeti korištenje iste naredbe za spajanje jednog zida na drugi. Naredba funkcionira i za koso postavljene elemente i ovisna je o redoslijedu i mjestu odabira elementa što možete jasno vidjeti ukoliko prvo kliknemo na desni zid on će se produžiti do lijevog zida ukoliko prvo kliknemo na lijevi zid o mjestu odabira ovisi način rezanja elementa i spajanja na drugi desni zid hvala vam na pažnji i ugodan radu u